hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice i prvaši. Ja sam dragovoljac Domovinskog rata od 28.6.1991. godine. Danas, ovi više od 30 godina na vlasti su se izmjenjivale samo dvije političke stranke plus neke koalicije, HDZ, SDP. U Hrvatskoj postoji Ministarstvo branitelja. A branitelji nemaju nikakva prava. Imaju invalidi Domovinskog rata, imaju udovice Domovinskog rata ili obitelji stradalog branitelja. Ali branitelji nemaju nikakva prava. Po meni, to se ne može zvati Ministarstvo hrvatskih branitelja ako hrvatski branitelji nemaju nikakva prava. Po meni, to bi se trebalo zvati Ministarstvo invalida Domovinskog rata. Zašto hrvatski branitelji nemaju nikakva prava? Zato što su na vlasti oni koji nisu sudjelovali u Domovinskom ratu, na vlasti su oni koji su bili protiv Hrvatske. Zato oni koji su vršili agresiju na Hrvatsku, oni imaju pravo na 500 eura mirovine. Draži Kjeleminec, radi 39 godina radnog staža. Ići ću u mirovinu, punu mirovinu, ali neću imati 500 eura kao četnici koji danas dobivaju od Hrvatske države preko Ministarstva branitelja. Danas ima i 20.000 partizana koji uopće ne postoje, koji se nisu ni rodili za vrijeme Drugog svjetskog rata. Ali oni su opcija komunista, Jugoslavena, velikosrba, bolševika. I zato oni imaju prava, a hrvatski branitelji nemaju nikakva prava. Hrvatski branitelj ne može ostvariti mirovinu, nego mora tražiti da od socijalnih službi dobiva socijalnu pomoć. A ako želite ostvariti mirovinu, onda morate glumiti da imate PTSP i onda zdrav čovjek mora ići u bolnicu, na psihijatriju i onda vam od vas traže da pijete tablete tako da postanete ovisnici i da kod tih tableta postanete bolesni. To radi hrvatska vlast na čelu s HDZ-om i SDP-om. Znači, umjesto da se brinu o hrvatskim braniteljima, oni tjeraju hrvatske branitelje da idu na psihijatrijske odjele i da od zdravog čovjeka stvaraju bolesnog branitelja. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, Savo Štrbac se hvali u Srbiji da ima 3 puta veću mirovinu od Hrvatske nego od Srbije. A Savo Štrbac borio se protiv Hrvatske i
dan danas napada Hrvatsku državu, ali ima mirovinu od Hrvatske države. I živi od te Hrvatske države u Srbiji. A hrvatski branitelji šute, a nemate nikakva prava. Zato što imaju prava oni koji nisu bili u ratu, koji se vode da su hrvatski branitelji i imaju takvi po 10.000 kuna mirovine. Ja znam, ima takvi slučajeva u Koprivnici, koji uopće nije bio u ratu, ali ima člansku iskaznicu HDZ-a. I on ima sva prava, a Draže Keleminec i ostali dragovoljci Domovinskog rata, hrvatski branitelji, nemaju nikakva prava. I onda kako da ja ne kažem za Plenkovića, za HDZ, da su farizeji. Da. Oni su farizeji. Oni nisu za hrvatski narod, nisu za hrvatske branitelje, za dragovoljce, nego oni preko Vukovara i preko Škabrnje skupljaju političke poene. Glasate za HDZ, glasate za opstanak na vlasti Milorada Pupovca i za opstanak na vlasti Šiprage, Miloševića, Stanimirovića, stranke ratnog zločinca Gorana Hadžića. Hrvatski narode, opameti se. Hrvatski narode, opameti se. Ali nemojte nasjedati na medije da vam guraju i SDP i ove lažne oporbene stranke u Saboru. Nisu ni oni za vas, oni su samo za svoje interese. Protiv interesa hrvatskog naroda. Nemojte vjerovati niti suverenistima, niti Domovinskom pokretu, niti Možemo, ni Mostu, ni SDP-u. Sve one koje guraju mediji nisu za vas. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dajte, dođite k sebi. Izađite na izbore, jer ako ne izađete na izbore, podržavate upravo one protiv kojih, zbog kojih ne želite iti na izbore. A oni su sretni što vi ne želite izaći na izbore, jer ne izlaskom na izbore dajete im podršku. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, ovdje piše Hrvatska nije slobodna. Oslobodimo Hrvatsku. Ali bez borbe nema slobode. Bog i Hrvati, za dom spremni.